Evo, kod mene u studiju je direktorica turističke zajednice Novigradsko more Ivona Juranić-Dedić. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim gledateljima Diadore. Evo, zvali smo vas jer je to jedna nova udružena turistička zajednica Novigradsko more. Koga sve ona uključuje i zašto se išlo na ovakav potez? Evo ovako, turistička zajednica Novigradsko more uključuje prijašnje turističke zajednice općine Posedarje, općine Novigrad i općine Poličnik. Udružili smo se, vodili smo se prvo načelom prostorno-funkcionalne cjelovitosti i da mogućnošću financiranja svojih zadaća kao turističke zajednice, a udružili smo se zbog zajedničke promocije, zbog što boljeg zajedničkog upravljanja razvojem turističkih proizvoda, zbog smanjenja administrativnih rashoda, zbog što efikasnijeg korištenja financijskih sredstava i što kvalitetnijeg upravljanja turističkom destinacijom. Mm-hmm. Netko mi je to onako pokušao slikovito približiti općenito jer nije ovo jedini primjer. Ako se, ne znam, mi imamo bubam 100 noćenja, sami ideš neka sredstva povući, ideš negdje reći koliko to je 100, ali nekoliko tih turističkih zajednica imaju 500 ili 1000 i onda je to već puno bolje i za reklamirati se i za privući neka sredstva. Tako je, to su sad neke prednosti. Mi smo sad ipak veće područje i kao takvi ćemo se i promovirati i promovirat ćemo svoje turističke proizvode. Znači da možemo potencijalnog turista upravo privući kod nas. Mi imamo raznoliku turističku ponudu na području sada Novigradsko more i lakše ćemo doći do potencijalnih novih turista i eventualno gledamo da se razvije cjelogodišnji turizam, do više to nije samo sezona. Na primjer, evo, Novigrad ima Novigradsku Dagnju, u Posedarju je možda, ne znam, najpoznatija Trka magaraca, to je 10 minuta vožnja automobilom i da. To onako lagane vožnje, tako da... Svi smo blizu, imamo, graničimo, općine nam graniče Posedarje s Poličnikom i Posedarje sa Novigradom, tako da i do sada sva događanja koja su se odvijala u okolici bila su posjećena, išli bi sigurno i Posedarci u Novigrad i Novigrađani Novljani u Poličnik. Poličnik je isto počeo osmišljavati nove manifestacije, tako da i tamo ima za posjetiti mnogo toga. A i koliko mi se čini, tamošnji ljudi i mještani, a vjerojatno i njihovi turisti gravitiraju baš Novigradskom moru, kupanju na Novigradskom moru, možda im je nekako zgodnije i lakše nego prema Zadru. A tako je, sigurno su i manje gužve. Tako da. u suprotni smjer od većine. Evo, imaju li još nešto zajedničko te općine, ono, blizu su Ravni Kotari, Novigradsko more, to je zapravo sve vrlo slično. Osim što su nam ta geografski položaj, mi imamo zajedničku nekakvu viziju razvitka turizma na našem području. Sve tri općine imaju strategiju razvoja, a bitan čimbenik tog razvoja je i turizam. Tako da svi nekako težimo da se što više razvija taj turizam, da se razvije cjelogodišnji, kao što sam već spomenula, i da se ističemo na turističkom tržištu. Zajednički to možemo, jer kad smo bile manje turističke zajednice, Posedarje, Novigrad i Poličnik, svaka za sebe, uvijek smo promociju morali raditi sa većim turističkim zajednicama, nismo mogli samostalno zbog nedostatka financijskih sredstava. Evo što je sad recimo sa djelatnicima, vi ste bila direktorica turističke zajednice općine Posedarje, Novigrad i Poličnik su imali svoje direktorice i djelatnike, jesu li oni ostali raditi, kako je sa taj reustroja? Ovako, sporazumom između načelnika, oni su potpisnici sporazuma, dogovoreno je da svi djelatnici, da će se ubiti, da prvo počne, da će se za svaku općinu osnovati TIC, turističko-informativni centar, i da ćemo sve tri biti voditelji TIC-eva u svaka u svojoj općini. Tako da sad su ko bivše kolegice voditelji TIC-eva svaka u svojoj općini. A vi ste javili za... Da, ja sam bila isto voditelj TIC-a, a zatim sam se javila na natječaj za direktora. Evo, vi znači ste bili u Posedarju na čelu turističke zajednice, koliko dugo? Od 2019. Tri godine ukupno, da.
Kako je ovaj, u Posedarju? Čini mi se da sam vidjela da je sezona bila baš jaka. Bila je odlična sezona. Mi smo se upravo udružili nekako sve u jeku sezone, ali smo odlučili da ćemo nastaviti sa normalnim aktivnostima ko prijašnje turističke zajednice, dok malo sezona ipak ne popusti, da imamo vremena se posvetiti ovoj novoj udruženoj turističkoj zajednici. Imali smo puno manifestacija, fešt od ribe i vina, dan tune i ribarska večer, koja je bila isto financirana iz europskih fondova. To smo preko Lagura Tri mora, koji se isto nalazi na našem području. Oni su financirali nam nabavku ribe za manifestaciju koja se dijelila. Majice, plakate, sve to financirano tim sredstvima. Zatim imali smo trku magaraca. Trka magaraca bila je 50. ove godine, tako da je bila neka jubilarna. Osim same trke, imamo i popratni sadržaj za djecu. To su plivanje, skakanje u vreći, nošenje jaja u žlici, potezanje konopa i za odrasle potezanje konopa, a zatim je trka magaraca. I na večer smo imali koncert grupe Vigor. Tako da je bio cjelodnevni program, bilo je stvarno lijepo. A imali smo i bogatu tombolu ko je kupio tombolu mogao osvojiti večeru u restoranu, neki proizvod sa OPG-a s našeg područja. Tako da stvarno je bilo bogato. Što se tiče možda samog broja noćenja i kako se kaže, Bože, dolazak na sve tri ovaj, turističke zajednice, bivše, kako je tu bila situacija? Evo, ovako, mi sad ukupno kao udružena turistička zajednica imamo oko 500 iznajmljivača, što je jako velik broj. Ove godine smo ostvarili 239.000 noćenja i 27.700 dolazaka. Naspram 2021. to je 20% više dolazaka i noćenja, a naspram naše rekordne 2019. samo smo u malom padu od 3% u dolascima i noćenjima. Mm-hmm. Najviše noćenja ima općina Posedarje, 126.000, onda je općina Novigrad 82.000 i Poličnik 30.000, što izgleda možda malo, ali je općina Poličnik stvarno razvija se, gradi se puno kuća za odmor, tako da vjerujemo da će to samo rasti. Mm-hmm. Pa i drugačiji je tip smještaja, znači u Poličniku prevladavaju kuće za odmor. Kuće za odmor, najviše ipak je to neki sad naš ruralni dio, mm-hmm. imaju puno lokalnih OPG-ova i gledat ćemo da u buduće da idemo u tom smjeru razvoja za Poličnik. Mm-hmm. Nešto poljoprivrede ima i u Novigradu i Posedarju? Ima. Na našem području ima puno OPG-ova i gledat ćemo da nekako stupimo da idemo u nekakvu suradnju s njima, eto, da organiziramo neke zajedničke sajmove. Vidjet ćemo sve mm-hmm. kako će ići. Malo posjet maslinicima, da, možda vinari. Da gosti i beru te masline. Evo sad je berba, pa zašto se ne bi uključili njima? Će to biti zanimljivo. Evo, što se tiče trke magaraca, neki nikad nisu vidjeli ili magarca, čude se kad ga vide. Tako da, evo, to bi im to sigurno bila nekakva novost. Mm-hmm. Ne samo stranci, nego ni mi neki. Neki, ne pamtimo kad smo zadnji put vidjeli magarca. Što se tiče samog smještaja, još malo u Posedarju, Novigradu, što bi možda nedostajalo, što prevladava? Pa ovako, mi najviše na području imamo objekata u domaćinstvu. To su apartmani, sobe, studio, kuće za odmor. Imamo na području jedan hotel, to je u Posedarju, nekoliko pansiona. Tako da svakako nedostaje hotela i kampova. Mm-hmm. Eto, ali to su nekakve privatne investicije, taj hotel. Tako da, eto, nadamo se da sad, pošto smo i veće područje, da će neko vidjeti tu potencijal, pa eto, se usuditi nešto tako napraviti. Ovako sad kad ste svi skupa, onda možete reći imamo jedan kamp, imamo dva hotela. Da, sad smo pa bogatiji kako sve skupa, da. Evo, kakvi su planovi sad, evo, malo je sezona popustila, sad ćete se više posvetiti i toj vašoj međusobnoj suradnji i možda nekoj promidžbi, sajmovima, što je? Ovako, sad za početak, pošto smo mi novo nastale i nekako krećemo opet sve iz početka, prvo nam je potrebno napraviti internet stranicu. Internet stranica će biti na hrvatskom jeziku i stavit ćemo jedan strani jezik za početak, da to će biti engleski. A kasnije ćemo dodati njemački, talijanski, vidjet ćemo još sve. Zatim smo planirali napraviti neku zajedničku brošuru, ići u tisak s brošurom. I sad
još jedna velika stavka nam je osmišljavanje nekakvih zajedničkih događanja. Mm-hmm. Tako da imamo na području za svaku općinu osigurano jedan zajednički događaj koji će nas vezati. Aha, da. To zvuči zanimljivo. Da, bit će zanimljivo. Čućete se na vrijeme. Dobro, dobro, pratit ćemo. Može. Evo možda još samo za kraj da mi kažete kako komentirate i neke negativne komentare vezano za to udruživanje. Ljudi odmah misle kad se nešto udružuje da će možda nešto biti centralizirano, pa će jedno mjesto imati, prevladavati, imati više koristi od toga, drugo će pasti u zaborav i tako. Pa evo što se tiče tih nekakvih negativnih komentara, mi se nismo susrele ni jedna kolegice ni ja s nekim negativnim. Nama su naša vijeća i skupštine bile oduševljene sa inicijativom da se udružimo, dali su na kraju krajeva i suglasnost da se mi možemo udružiti jer to tako ide. A lokalno stanovništvo isto oduševljeno, nismo stvarno evo ništa čuli takvo. Što se tiče centralizacije, neće biti sigurno. Trudit ćemo se da svaka općina bude zastupljena jednako u događajima i u projektima zajedničkim. A ostalo imamo i podršku načelnika, tako da i ako nam treba neka financijska potpora za neki projekt, svako će sigurno dati za svoju općinu i poduprijeti nas. Pretpostavljam da nešto što je bilo dobro do sad neće se gasiti. Normalno, normalno. Nastaviti ćemo sva događanja koje imamo po mjestima. Rekli smo, pričali smo o Posedarju, Novigrad ima Novigradsku dagnju, Poličnik ima smotru folklora i susret klapa i sad ima ribarsku isto fešticu. Tako da sigurno će se nastaviti s tim feštama. Mm-hmm. To ostavljamo, ali ćemo dodati još neke svoje. A i u samom planu je da se svako toliko promijeni predsjednik turističke zajednice. Da. Sporazumom i u statutu je definirano da svaki načelnik će biti predsjednik godinu i 4 mjeseca i oni se mijenjaju svaki godinu i 4 mjeseca. Sad je gospodin Klapan načelnik Novigrada, potom ide načelnik Posedarja i potom načelnik Poličnika. Odlično. Evo još možda samo da spomenemo i suradnju. Spomenuli ste Lag Tri Mora. Lagur Tri Mora, da. Lagur, da. Uh-huh. Postoje i udruge i na području sve tri općine, tako da pretpostavljam da i tu će biti neka suradnja i u događajima. Naravno, naravno. Plan nam je i dalje se aplicirati naše projekte na EU fondove. Na EU fondove Lagura Tri Mora, suradnja sa Lagom Bura. Planiramo, to nisam spomenula prije, ali pošto smo se udružili, nama je otvoren još jedan novi fond za udružene turističke zajednice na koji sigurno isto ćemo aplicirati. Tako da planiramo i suradnju i sa udrugama. Svakako sa udrugama smo i prije surađivali i sigurno ćemo nastaviti suradnju. Ivona, puno vam hvala na ovom gostovanju. Hvala i sretno vam dalje u radu. Hvala.